Povodom Dana neovisnosti Bosne i Hercegovine i izaslanstva svih razina vlasti u državi položili su cvijeće i vijence na spomen obilježja kod vječne vatre, šehidskom mezarje Kovači, kao i na spomenik ubijenoj djeci Sarajeva. Očekivanja vlasti građana su bar na ovaj dan slična, da se ovaj dan uskoro slavi u dobrom raspoloženju i zajedništvu kako to njeni građani zaista i zaslužuju. 1. mart, dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine, vlasti građani obilježili su sjećanjem na žrtve koje su svoje živote dali za odbranu Bosne i Hercegovine. Vijence ispred vječne vatre spomenika svim borcima palim u borbi za nezavisnost Bosne i Hercegovine položili su članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović i Željko Komšić. Bosna i Hercegovina ima dugogodišnju historiju i kao takva postoji i uvijek će postojati. Istakli su članovi predsjedništva. Izrazili su nadu da će uskoro doći dan kada će BH građani živjeti u zemlji kakvu zaista zaslužuju. Ona će opstati zato što ima svoje historijsko, političko, kulturološko i svako drugo utemeljenje. Druga je stvar kako ćemo mi između nas te odnose regulisati, kako ćemo sami, dakle, svojom pameću, svojom mudrošću doći do toga da ovoj zemlji koja je dovoljno velika za sve njene građane, za sve njene narode uredimo odnose da se niko ne osjeća manje vrijednim, zapostavljenim i neravnopravnim. Ne samo da ne dolaze ljudi na prijeme, nego svoje dobno su se oružjem suprotstavili neki u ovoj zemlji koji su danas u vlasti, nezavisnosti Bosne i Hercegovine. To je naša stvarnost, mi živimo u njoj i da postupno liječimo te stvari. Ništa se to ne može čarobnim štapićem promijeniti. Dakle, treba da prođe vrijeme da bi stvari se normalizirale. Dan nezavisnosti je najbitniji datum u historiji Bosne i Hercegovine. Ovaj dan su dijelom platili i najmlađi. Mišljenja su roditelji oko 1600 djece stradale na Trgu djece Sarajeva. Polaganjem cvijeća, minutom šutnje i učenjem fatihe, danas je odana počast i najmlađim građanima Sarajeva. Očekujem u narednom periodu da ovaj dan, ovaj značajan dan, bude prihvaćen u cijeloj našoj državi. Vrlo nekorektno, nepošteno prema ovome narodu ovdje koji bi ovdje. Nije bio samo jedan narod, ovdje su bili svi narodi od muslimana, pravoslavaca, katolika, Roma, svi narodi i svi su pošteno stali u odbranu naše Bosne i Hercegovine. Članovi delegacije položili su cvijeće i na šehidsko mezarje Kovači ispred spomen obilježja poginulim borcima, a zatim obišli mezar prvog predsjednika i vrhovnog komandanta armije Republike Bosne i Hercegovine, Alije Izetbegovića.